Hrvatske narode, Hrvatice, Hrvati, dragi prijatelji, evo tu je policija, drugi policajac zove svoje šefove u Zadar, vjerovatno, Zadar će zvati gore svoje, oni će zvati Plenkovića, Pupovca i onda vjerovatno možda će nas uhititi, ali onda će snositi velike posljedice. Ako to naprave, jer mi smo u skladu sa zakonom prijavili javno okupljanje i ovdje imamo pravo na javno okupljanje. Pupovac nema u skladu sa zakonom pravo na javno okupljanje. Nema. Pozivam sve hrvatske, Hrvatice i Hrvate da dođu u Srb. Mogu doći danas, mogu doći sutra, a najvažniji u četvrtak 27.7. Najvažniji u četvrtak. Evo, sad ćemo vidjeti što će se događati, ali mi se ne bojimo. Ne uhićenja, ni u likvidacije, ništa se ne bojimo. Ovo je Hrvatska, mi smo Hrvatsku oslobodili, ovo nije velika Srbija. Plenkoviću, Pupovcu, ovo nije velika Srbija.